što najavim idući prilog, vrijeme da predstavim moje druge goste. To je gospođa Biljana Čaklić, redateljica. Lijepi pozdrav, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. S nama je gospodin Srećko Karić, branitelj. Pozdrav i vama, dobro došli, veterane Mira. Dobar dan vama i svim gledateljima HRT. Prije prvih pitanja idemo pogledati prilog koji je radio moj kolega iz Osijeka, Hrvoje Đuraš. Nakon što je specijalizirao psihijatriju, Božidar Popović, našički liječnik, završio je 6-godišnji studij psihoterapije u Ljubljani te dobio europski certifikat iz psihoterapije. S obzirom na 10-godišnji rad, najprije u Osječkoj, a zatim u Našičkoj bolnici s veteranima Domovinskog rata, smatrao ga je nužnim. Za mene je zadnjih niza godina velikog interesa fenomen Vukovara 1991. godine i zapravo Vukovarska bitka i male priče preživljenja sudionika same bitke. Na taj način sam uobličio jedan svoj cjelokupni teorijski, terapijski, aktivistički, istraživački rad u jednu cjelinu koji je publiciran u stručnom članku u Kairosu prošle godine 2013. pod nazivom Epistemologija psihotraume, posttraumatski stres ili posttraumatski uspjeh. U radu s braniteljima čuo je poticajne, pozitivne, sadržajne priče koje su iznosile ljudsku kvalitetu, pa je počeo izučavati stručnu literaturu koja govori o posttraumatskom uspjehu. U terapijskom radu, ali i u društvu, trebaju se, smatra, isticati pozitivni obrasci ponašanja, uvjerenja i vrijednosti. U osnovi to je jedan pomak od gledanja na osobu, na samu traumu, prema preživljenju i otpornosti, od pogleda prema prošlosti, prema pogledu na budućnost, od problema prema rješenju, odnosno od psihopatologije samog pacijenta prema njegovim njezinim snagama i resursima. Pod geslom što se naglašava, to se povećava u radu s braniteljima, kao pripomoć formirao je grupu pacijenata volontera koji imaju određene kvalitete i koji svojim iskustvom iz rata pomažu drugim pacijentima. Pozvali smo pojedine ljude koji su nakon rata razvili svoje druge karijere, koje je vrlo poznato zapravo u zapadnoevropskim i zemljama, naravno u Sjedinjenim državama, kao koncept i zapravo ponudili načine kako živjeti u poraću nakon rata. Isto tako omogućili smo kontakt sa lokalnom zajednicom, susrete sa članovima obitelji i isto tako sa drugim članovima dnevne bolnice koji nisu u toku. Dr. Popović ističe da su ljudi najveće bogatstvo jednog naroda. Njihova srčanost, požrtvovnost, ustrajnost, inat, prkos, humor i ljubav. U svojim projektima obrađuje tu snagu preživljavanja. Zapravo kad razgovarate sa autentičnim sudionicima Vukovarske bitke imate prilike čuti načine na koji način su oni zapravo preživjeli. I mislim da u tom kontekstu preživljenje je jako važno reći, dakle, da osoba istovremeno preživjela traumatsko iskustvo, dakle to je ljudsko iskustvo van uobičajenog iskustva, ali istovremeno je i to snaga preživljenja. Zahvaljujući 100% invalidu Domovinskog rata Marijanu Almašu, kreirao je koncept dva oka, prema kojem je važno, uz govorenje o prošlosti, naglašavati sadašnjost i budućnost. Od informacija koje nam prošlost nudi kroz period rata, ponuditi i potražiti upravo one pozitivne priče, pozitivne emocije kao takve. Te napraviti jedan odmak i pomak od samog trauma prema preživljenju kao takvim. Što time dobijemo? Dobijemo naglasak na malim pričama autentičnih sudionika ratnih zbivanja i na taj način umjesto kulture žrtve gradimo kulturu zahvalnosti. Dr. Popović sa suradnicima svoj projekt predstavio Savjetu za veterane Predsjednika Republike i Ministarstvu branitelja, a namjera je propitivati i osluškivati potrebe da uz lokalnu on zaživi i na nacionalnoj razini. Evo, kao što smo rekli, vidjeli smo jedan vrlo zanimljiv prilog jednog mladog stručnjaka, psihijatra, koji na jedan pozitivan način nastoji se približiti onom branitelju, malom čovjeku koji živi svoj svakodnevni život, koji živi sa prošlošću, onom što se dogodilo u ratu, ali koji nekako nastoji, kako je rekao dr. Popović, preživjeti i okrenuti se budućnosti. Srećko, vi ste branitelj, radite zajedno sa dr. Popovićem, vi i gospođa Čaklić, jedna cijela ekipa. Kako te pozitivne stvari, te pozitivne emocije pretočiti i ono pozitivno što se dogodilo u Domovinskom ratu pretočiti danas, odnosno za budućnost? Pa ono što je problem u hrvatskoj javnosti danas općenito je da je Domovinski rat nekakva politička ekskluziva.
I kroz to se, uglavnom kroz tu prizmu se sve gleda, a vrlo malo se naginje ka tome da se promoviraju vrijednosti malih ljudi, ali kroz umjetnost i kroz kulturu. Mislim da je to jedan važan segment promocije vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata, a da je taj proces zanemaren u zadnjih 20 godina. I stvarnih vrijednosti koje postoje, koje su negdje... Jer uvijek politika uvijek ide na jednoj većoj razini gdje govori kronološki slijed Domovinskog rata, politika, zakoni i tako, a malo se bavi malim čovjekom, braniteljem i civilnom žrtvom. A mi ovdje dajemo naglasak upravo živućim ljudima i oni koji nisu ovdje danas, nažalost, među nama, kako promovirati te njihove vrijednosti, odnosno kako na nekoj traumi izgraditi bolju budućnost. I za svake traume, ako čovjek ju pravilno usmjeri, može se izvući vrlo pozitivne vrijednosti iz toga, a upravo umjetnost i kultura pomažu promoviranju takvih vrijednosti i smatram da je to jako važno. Danas kroz politiku i određene struje medija daju informaciju, ali ne daju emociju. A upravo mi pokušavamo kroz naš rad pobuditi emociju ne samo u braniteljima, oni su silni u tome, nego pobuditi javnost i zajednicu, prvo lokalnu zajednicu, onda naravno i kompletnu državu, kako bismo im približili kroz emociju što se događalo na tim prostorima u Hrvatskoj zadnjih 20 godina, kako bi onima koji nisu bili nikad emotivno uvučeni, da ipak razumiju tu jednu situaciju i da se na jedan način poistovijete sa tom čitavom pričom. Odnosno da se senzibilizira javnost zapravo za tu traumu, za tu patnju koja je prošla, ali da je doživljena na jedan pozitivan način, na jedan istinski način. Bitne su te poruke. Primjer je bio Vukovar, evo nedavno smo imali Vukovar, je li tako? Slušam. Pa evo, upravo na tom tragu smo odlučili, ja unazad 3 godine sam i predavač izvan Hrvatske, u Hrvatskoj, kroz škole, kroz fakultete, kroz određena društva, imam iza sebe nekakvih 300-tinjak predavanja, gdje upravo promičem te vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata, ali nikoga ne prozivam, ne bavim se politikom jer mi jednostavno to nije dano, nego upravo naglašavam pozitivne vrijednosti. A to je da nismo imali šanse dobiti ovaj rat, da vukovarska žrtva je silna žrtva kao i kompletan Domovinski rat i da se nije dogodila ta silna žrtva, mi danas pitanje kako bi ta naša domovina izgledala. Na tragu toga svega sam shvatio da se trebamo udružiti još sa nekim kako bismo jači bili u promoviranju, a ja sam ipak samo branitelj i bilo je potrebno pronaći struku, u ovom slučaju doktora Popovića. Tamo nas jednostavno smo se posložili tijekom mojih predavanja i njegovih. Nakon toga smo došli do Biljane Čakić, koja je redateljica, koja iza sebe ima puno i dokumentarnih igranih filmova posvećenih Domovinskom ratu. Zatim imamo glazbenicu Evu Kirchmajer-Bilić, koja je pijanistica i koja kroz glazbu pokušava promovirati vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata i htjeli smo to nekako krupniti da to ima jedan svoj naziv. Nazvali smo ga Veteranski centar. Svojevrstan veteranski centar, da. To je zapravo idejni projekat s kojim opipavamo teren, imamo tek nekoliko gostovanja, bili smo u Belišću, bili smo u Našicama i još nekakvih manjih, gdje opipavamo bilo kako bi mogao taj veteranski centar zaživjeti, gdje bismo sve informacije okupili, sve knjige o Domovinskom ratu koje danas su zapravo porazbacane na sve strane, da se nalaze na jednom mjestu, svi filmovi, sva glazba, svi članci kronološkim slijedom, čak i sa HRT-a možda tražiti suradnju da se može to nekako napisati, ali da se to prikaže na jedan taj drugačiji način kroz kulturu i umjetnost i da to se prikaže čovjeku na kvalitetan način. Znamo koliko je kultura i umjetnost itekako važna u bitnim povijesnim trenucima jedne države kao što je Domovinski rat, gdje se kroz nju zapravo ne samo da se promovira, nego ostaju tragovi stvarne događaja i prošlosti. Gospođo Čaklić, vi ste redateljica, rekli smo, evo i vaš kolega je rekao da ste napravili nekoliko dokumentarnih filmova, igranih filmova, a jedan od njih je iznimno važan i iznimno interesantan, je film Dečko kojim se žurilo, je posvećen vašem bratu. Nažalost, pokojnom bratu koji je poginuo u Bogdanovcima. Pa evo... To je ta emocija kroz koju se pokušava... Ja ću probati to nekako s emotivne strane opisati. Moja obitelj je iz Vinkovaca, znači mama je ostala zbog brata koji je bio otišao u policiju, naravno napustio fakultet, završio vojsku i kao klinjo otišao u tu policiju da brani obitelj. Otac mi je isto ratni veteran, ja volim reći bio je ratnik. Ja sam onda bila novinarka, ratna reporterka i snimateljica.
i svi skupa smo doživjeli taj rat izbliza, ali ono što je mene fasciniralo, da sam se na frontu našla sa ljudima koji nisu imali nikakvih nacionalnih, uglavnom nikakvih nacionalnih velikih Hrvata, ne znam čega, već nas koji smo se našli u toj situaciji, koji smo imali potrebu zaštititi u stvari obitelji, svoje živote. Najnormalnija svoj dom. Znači najnormalnija ljudska potreba. Ako se bojiš, odeš van, znači ne možeš i to je u redu. Ako ostaneš, štitiš svoju obitelj. I doživjela sam recimo da vojnici, naši veterani vrate jednu ziharicu koju postude iz srušene kuće, pincetu, takve stvari. I ono mi je užasno teško slušati kako se ruši to dostojanstvo, kako se to politizira. Ok je domovina Hrvatska, sve to skupa, ali to su prvenstveno bili hrabri, veliki ljudi i žene, moram reći. Puno žena sam srela. Muškarci i žene ljudi su, da. Da, jer uvijek se spominju ratni veterani, a dosta rijetko se spominju uloga žena koja je bila u tom ratu. A ta uloga je golema. I na prvoj crti i u pozadini i danas žene koje žive i sa 100% invalidima, koje su 20 godina s njima, koje imaju svoju patnju i sve, ali kroz sve to što je prošla i vaša obitelj, što su prošle mnoge obitelji, se nastoji, ovo sad što smo malo prije čuli od vas, Rečko, nastoji se pretočiti u jednu ipak pozitivnu stranu. I ovo što je malo prije naš gost rekao, taj respekt koji je toliko neophodan tim braniteljima, možda čak više nego i ta materijalna davanja. Ako smijem reći, recite samo. Doktor Popović je znao da umjetnost liječi. Naprimjer, u Njemačkoj su na mjesto Hitlerovih mučionica stavili ekspresioniste, slikare, umjetnike. I doktor Popović je jedan od rijetkih ljudi koji je poduzeo nešto da okupi nas umjetnike koji se bavimo uopće tom temom i želimo nešto dati, jer niko nikada, ne da nas nije skupio, već nam je doslovno otešao, evo do ovog zadnjeg filma od Kristijana Milića, broj 55. I to je zato mislim da je taj veteranski centar bitan za nešto o čem se najmanje govori, a najvažnije, a to je vraćanje dostojanstva jednom ranjenom dijelu naše populacije i to ogromnom dijelu. Ne odnosi se samo na branitelje koji su izginuli, umiru i koji polako nestaje. Odnosi se i na obitelji, generacije iz generacije koja ako se ovako nastavi će odrasti u stvari u mržnji i to je podloga za sljedeći rat. A to se ne bi smjelo dogoditi nikako. Ovo što mi radimo, što u tom centru u stvari probamo kroz film, umjetnost i mediji, kroz posao doktora Popovića i ogromnu pomoć veterana, osvještenih veterana, vratiti dostojanstvo. Vratiti dostojanstvo i mjesto koje im s pravom pripada ovome društvu. Srećko, vi ste pomno sve slušali. Evo. Da. Pa evo, upravo na tome tragu htjeli smo napraviti jedan iskorak i ono što je ovdje važno da se ovdje pomiču granice jer više ne dolazi branitelj u ulozi pacijenta sa psihijatrom nego kao uvaženoga kolegu. Dakle, kojem se da hrpa lijekova, kaže propiše se, liječite se, dođite sljedeći put i to je to. Apsolutno. A ovdje sa doktorom Popovićem, on je kao struka, kao psihijatrija, a ja s druge strane kao svjedok branitelj smo se udružili kako bismo pomogli društvu. Znači, ja sam pokazatelj da je moguće izlječenje i bez medikamenata, ali da upravo još dodajemo elemente kao što je film, kao što je glazba i to je zapravo socioterapija. Kako naučiti branitelja u prijelaznom razdoblju dok je pacijent da dođe nazad u društvo. Znači, to je taj prijelazni element kako ga priviknuti na sve te probleme, da odmah ne uđe u veliki stres, novac, obitelj i slično. Teška situacija, materijalna ova. A s druge strane, socioterapija pomaže i društvu da prihvati upravo ovoga, neću reći pacijenta, jer to možda zvuči malo grozno, nego čovjeka koji se pokušava izliječiti. I upravo taj veteranski centar je nužan za izlječenje društva, ne samo veterana, nego općenito i posttraume i kod nas svako dijete, moje dijete osjeća posttraumu zahvaljujući meni na jedan način i pokušavamo nešto izgraditi. Zbog toga smo otišli u ured predsjednika i to zahvaljujući gospodinu Vladu Mariću, predsjedniku savjeta, uredu predsjednika za ratne veterane koji je također s nama u ovome timu.
Tamo je taj prijedlog prihvaćen i predloženo je da idemo u Ministarstvu branitelja. Također smo to izložili u Ministarstvu branitelja i oni već imaju projekat Veteranski centar, kao što su bolnice i tako. Htjeli smo nadograditi taj projekt, da zajedno idemo prema EU fondu, da izvučemo određena materijalna sredstva. Dakle, da nismo na državnoj blagajni, nego da to bude samo stojeći projekat s vremenom. I gospodin Fred Matić je to prihvatio i rekao je da je to jedan pozitivan iskorak, da nema prozivke, da stvarno tu nema politike, da je to stvarno nešto plemenito. No, međutim, evo, prošlo je nekoliko mjeseci, ništa se nije dogodilo. Tu je ono gdje smo zakinuti. Gospodin Vlado Marić je zvao ured Ministarstvo branitelja. Oni su jednostavno se kratko i ogradili od toga. Rekli su, a ne znamo što bi u ovom trenutku s tim činili. To je taj dijalog koji fali. Mi se nudimo, ne tražimo ništa za uzvrat, ni novce, samo podršku da bismo mogli istupiti i prikazati vrijednost žrtve u Hrvatskoj i otišli prema Europskoj uniji. Jer Židovi su nakon Drugog svjetskog rata uspjeli i materijalno i moralno naplatiti svoju žrtvu, a mi imamo tu jednu ekskluzivu koju nakon Drugog svjetskog rata, taj holokaust se dogodio u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, dano nam je da upravo govorimo o tome i da prenosimo pozitivne poruke koje bi mogle pomoći čak i čovječanstvu. Ovo zapravo se radi jednom novom pristupu da se ide ka branitelju, ne branitelj da traži nešto što se inače kriva percepcija u društvu, da branitelj stalno nešto traže, stalno su nezadovoljni, stalno im nešto nedostaje, a kao puno toga su dobili. To je isto tako jedna kriva. Ali koristiti se upravo na moderan jedan način i da je prilagođen današnjim... Ako možemo reći pod navodnim znacima, iskoristiti umjetnost, moć umjetnosti. Upravo ja mislim moć umjetnosti, moć filma i književnosti i glazbe i svega, da se na jedan način priđe tim. Pa evo, gospodin Marijan Gubina, koji je bio Nedjeljom u 2, koji je napisao knjigu 260 dana, izazvao je golemu emociju u javnosti. On nije nužno bio branitelj, bio je žrtva, ali promovira vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata. On i oprašta, prošao je to sve skupa, ali je prikazao to na jedan vrlo plemeniti način i upravo na tragu toga svega je to vrlo važno da se tako i o tome svemu skupa govori. Vi ste pripadnik prve gardijske, ali tako? Ja sam prve gardijske brigade, druga bojna, kod Damira Tomljanovića Gavrana. Sam bio od 18. godine. Da, evo da za naše gledatelje informacija. Prošli ste naravno sva ratišta koja je prva gardijska, uopće legendarna prva gardijska brigada prošla. Biljana, recite mi, molim vas, koliko ste vi zadovoljni ovakvim načinom komunikacije? Koliko je po vama ova komunikacija nedostajala cijelo vrijeme? Strašno je nedostajala. Ja sam se godinama zauzimala, ali niko nije ni čuo. Čak šta više, moji filmovi su dosta, osim dečka kojem se žurilo, stavljeni sa strane, jer koga zanima Domovinski rat, a nije shvaćeno da se bavim traumom. A trauma nije samo rat. Ovo je malo šira priča koja se tiče cijele Hrvatske, tiče se preživljavanja i to doktor Popović naglašava. Danas je jednaka trauma preživljavanja u stvari kod financijskog ovog materijalnog nedostatka. I to je svojevrsna trauma. I umjesto da naučimo nešto iz tog rata, da damo veteranima koji su dali, ali zaista, pazite, nađete se tamo negdje u situaciji, počnu padat bombe po vama, neko puca po vama, po vašoj obitelji i vi odlučite da riskirate svoj život, svoje zdravlje, još gore postanete invalid zato da nekog obranite i onda vam u životu kažu da ste manipulirani, da ste ovo, da ste ono, neko vas poteže. To vraćanje samopouzdanja branitelju je u stvari vraćanje samopouzdanja cijeloj zemlji. I dok se to ne napravi, i cijelom društvu, dok se to ne napravi, nema dalje. I priznavanje te žrtve. Na jedan pozitivan način priznavanja te žrtve, dati joj mjesto žrtve. Žrtve kroz ovo... Ja čak moram vam priznat, ne volim pitanje žrtva. Meni se isto ne sviđa ta riječ. To nisu ljudi žrtve, to su ljudi koji su u jednom trenutku reagirali dostojanstveno, koji su dali najviše što su mogli. Možda čak i riječ žrtva. Ne, oni su to odradili, sad su tu, idemo vidjeti kako ih smjestiti u to društvo. Da nemaju taj potencijal sami, već su zbunjeni ljudi kad im neko kaže da su zbog toga izmanipulirani, da su loši, da moraju prolaziti to što prolaze i ponovo doživljava traumu i stres, a to se ne odnosi samo na rat, to se odnosi na društvo cijelo. I tu ja moram priznati da sam i ja dala svoju žrtvu, zato što bi se rado bavila umjetnošću i rado bi išla, ne znam šta raditi, vanjske festivale, kazalište i to, međutim ja sam odlučila odraditi tu priču o traumi. Osjećate to i prema sebi, prema obitelji, sigurno. I moram priznati
naravno da bi voljela da me veterani podrže, ali oni od nas nekoliko koji to zaista radimo, od Kristijana Milića, mene i još nekoliko dokumentarista, to radimo zaista zato da nešto napravimo, žrtvujući svoju karijeru. U stvari, ono što veterani ne shvaćaju da smo mi žrtvovali karijeru, jer to nema prosperitet ni u ovom društvu. I umjesto da nas podrže, oni očekuju neko savršenstvo koje mi u ovom trenutku, u ovim uvjetima ne možemo dati. Ali ćemo kontinuirano rade, da, možda na ovaj način se odužiti za sve ono što su oni napravili, za sve ono što ste gledali kad ste bili s njima. Je čini se taj film, ta poezija, ta glazba koja će se raditi za njih, to će ono ostati. I pogotovo što je problematizirano ovo što ste sad malo prije rekli, to je ta druga generacija koja se zanemaruje. To su naša djeca, to su ljudi koji moraju znati što se dogodilo, što je bilo, ali na jedan pravi, istinski, pozitivan način. Potrebno je ponovno resetirati čitavu priču, postaviti se na izvor traume koja se dogodila 1991. godine i na tome govoriti na jedan plemeniti način. Bitno je naglašavati pozitivan uspjeh, bez obzira na traumu, jer kako je doktor Popović pokazao, vidjeli ste onu fotografiju na kojoj se vide dva lica, mlada žena ili stara gospođa. Vrlo simbolično. I upravo u tome što se naglašava, to se povećava. Danas je jedan sivi oblak u kojemu je dosta negativnosti i stalno smo izloženi i kroz određene struje politike i medija, i kada resetiramo priču i ponovo je pričamo na pozitivan način, možemo izgraditi pozitivan oblak. Onda je lakše i kulturu i umjetnost graditi, a onda je također i lakše gospodinu Glogoškom, koji se zalaže za prava svih hrvatskih branitelja, da dođe do tog jednoga dijaloga, a da je javnost upoznata šira sa tim i da kažu, pa da, vidiš, stvarno postoje određene nepravilnosti, trebali bi tome pristupiti na jedan fin i miran način. Da, i kako mi to možemo zapravo, mi kao javnost, mi kao društvo, mi kao ljudi, kako možemo tome prići, pristupiti, realno i normalno razgovarati? Da, pa u principu ono što se ovdje može pojasniti, iz svake traume čovjek može pronaći određenu inspiraciju. Dakle, da li govorimo o umjetnosti, o modnom dizajneru, možda modni dizajner, kad bismo mi na kvalitetan način ispričali, koji nije emotivno uključen u to, kad bismo na kvalitetan način ispričali nešto o Domovinskom ratu, možete kako poslati dobru poruku. On može dobiti inspiraciju da upravo na toj žrtvi gradi nekakvu simboliku, također i po pitanju filma, po pitanju glazbe. Bitno je samo znati posložiti te okvire da to ne ide ništa ekstremno. Uvijek iza toga mora stajati pozitivna poruka, to je ono prema našim mladima, da taj temelj ide uspravno, pravocrtno i da se kvalitetno govori o tome sve. Upravo zbog onih, ja se svaki put vraćam, Biljana, na vas, na vašu obitelj, upravo zbog onih koji su poginuli, nestali, ranjeni, da se ima jedna prava, dobra, kvalitetna, pozitivna priča, a umjetnost je moćna. Umjetnost je snaga u svom svakom obliku. I umjetnost može čuda napraviti. To je ta moralna satisfakcija koja fali. I velika, koja fali, koja cijelo vrijeme nedostaje. Nakon 20 godina mi prvi put možemo reći da imamo neki ozbiljniji film kao to što je broj 55. Gospoda, hvala vam lijepa što ste bili gosti emisije Veterani mira. Pratit ćemo sve vaše aktivnosti, rad i ovako željela umjetnosti i sve pozitivne ideje koje će dolaziti. Hvala vam lijepa još jednom što ste bili naš gost. Hvala i vama na vašem pozivu. Poštovani gledatelji, bila je to emisija Veterani mira. Na programu smo za tjedan dana u isto vrijeme. Za kraj još jedna informacija. Naime, ako nas redovito pratite, od prošloga tjedna na trećem programu Hrvatske televizije odmah nakon Veterana mira emitira se film o Domovinskom ratu. Danas je na programu dokumentarni film pod nazivom Dečki iz Rakitja. Posvećen je prvoj gardijskoj brigadi, osnivanju prve gardijske brigade legendarnih tigrova. Hvala vam lijepa još jednom što ste bili s nama.